Odmah nakon što je zasjala, nova vlada Livanskog kantona oštro je krenula sa mjerama štednje, a prvi koji su se našli na udaru tih mjera su članovi njenih mnogobrojnih komisija. U sklopu poduzetih mjera štednje vlada kantona 10 povukla je potez kojemu se malo tko nadao. Ukinula je novčane naknade svim članovima svojih mnogobrojnih povjerenstava. Donijeli smo odluku o tome da se prestane sa isplatama za sve, za rad u povjerenstvima, a eventualno da se po podnošenju izvješća za svako od povjerenstava utvrdi ima li uopće potrebe da se da neki vid nadoknade. Ovaj potez će rezultirati značajnom uštedom sredstava u kantonalnom proračunu. Izvršenje je bilo isto po godinama negdje oko 300.000 maraka za 2013. i za 2014. godinu. Sva ta sredstva uglavnom su završavala u džepovima stalno zaposlenih u kantonalnoj administraciji, budući da su i sada upravo oni najvećim dijelom angažirani u različitim vladinim povjerenstvima. Od sada će međutim ta sredstva biti u funkciji poticanja razvoja ovdašnjeg gospodarstva. Pa ja očekujem od svih onih tijela koja djeluju na ovom prostoru, bilo da se to radi o skupštini, bilo o poduzećima ili zavodima, da na sličan način to primijene i unutar tih institucija. Sa ove razine meni je vrlo teško ulaziti u odluke skupštine, ali očekujem da sličan potez naprave i oni. Činjenica jeste da je povjerenstava bilo previše, to smijem tako reći, i da se tu stvarno mora zavesti red. Nakon ovoga poteza vlade bit će najzanimljivije to kako će se glede ušteda i vlastitih povjerenstava ponijeti kantonalna skupština, a da se ne govori o primanjima profesionalnih zastupnika i onima koji su na takozvanom bijelom kruhu.